dali su tiho, i to pred gospodarom neba i zemlje, pred kojim ne samo naši mobiteli, nego i naša nutrina mora utihnuti. Što znači isprazniti se od svjetovnih misli, osobnih misli, od ljudi, od žudnji i u poniznosti poput djeteta stati u vjeri pred prijestolje slave, gdje je gospodar neba i zemlje vidljiv za nas u Kristu Isusu po otkrovenju 22.1 sjedi i izljeva na one koji su vjerni i žude vodu života. Ivan 7 stihovi 37-39, Duha Svetog Božjeg, jer on kao rijeka kristalno bistra, čista istina, Duh Sveti, proizlazi jedino iz onoga koji sjedi na prijestolju. Isus je koji dijeli duha. I on je, dakle prva misao i glavna misao za danas, on je Efežanima 4. poglavlje stihovi 7-11, on je nakon što je uzašao da bi bio iznad svega, da bi ispunio sve, on je, 10. stih, Efežanima 4.10, on je uzdignut iznad svega da sve ispuni. Nakon što je poveo za sobom sužnje sišavši u nižu zemlju i u predvorju pakla, poveo pravednika iz starog zavjeta koji su čekali Mesiju i prepoznali ga u raspetom na križu jer ukazao im se s ranama. I onda kaže on razdijeli dare ljudima, on, dakle on je koji dijeli darove, koji djeluju u čovjeku po Duhu Svetome i osposobljavaju ga ili opskrbljuju za službu u crkvi Božjoj, što je kuća Boga živoga, njegovo prebivalište i stup i uporište istine. Po 1. Timoteju 3.15, ja hoću da razumijete da je kuća Božja prebivalište Božje, crkva Boga živoga, i da ona mora biti stup i uporište istine. I da ta istina dolazi od njega koji izljeva Duha Svetog Božjeg ili Duha istine, kako je obećao u Ivanu 14, stihovi 16 i 17. 16, 13 i 16, 25, on je koji nas uvodi u istinu. Sve je od njega i po njemu i za njega. Dakle, on je koji podiže u crkvi one kroz koje može djelovati na blagoslov crkve. To nam je današnja tema. Ovo je jako važno za razumjeti. On je koji jedini to može učiniti. I to nije uobičajena situacija, to je iznimna situacija, to je posebna milost. I ostatak svijeta, ne samo crkve, nego i svijeta preko crkve, ovisi o takvim poslanicima čija nutrina je tako ispražnjena da se u nju može uliti Duh Sveti Boži i uvest ga u istinu, koji onda propovijeda riječ koja je svjetlo na našoj stazi i svjetiljka našim stopalima po psalmu 119.105. Stoga, nova knjižica broj 90 radnog naziva Učitelji su ili Učitelji kao vođe, jer nas vodi njihovo spoznanje istine. Zašto vođe moraju biti posebno opremljeni, kvalificirani na spomenuti način odozgo, i oni su putokazatelji u život vječni do konačnog cilja svima koji su duhovno slijepi, a svi su duhovno slijepi koji nemaju pravu spoznaju ili čistu istinu. To bi bilo prvo poglavlje, njega smo prošli. Drugo poglavlje, pazi, nastavljamo, tamo su dvije objave. Ljudima na zemlji su od strane Boga dodijeljeni duhovni vođe. Dakle, ja hoću da mi ovo dobro razumijemo. Ljudima to znači mnoštva, to znači gomile, to znači tisuće i tisuće.
su dodijeljene od Boga. To je jedini način. Nema drugog načina. Od Boga su im dodijeljene duhovni vođe. To nije uobičajena svakodnevna, na svakom uglu kako se tebi čefne situacija. To je iznimna, izvanredna, izuzetno važna situacija prema kojoj ti, mi, vi, oni moramo napraviti ispravan odnos, o kojem ovisi uspjeh našeg zemaljskog života. Jer kao što smo rekli, prva dva predavanja, duhovno slijepi, ali to važi ne samo za nevjernike, potpune ateiste, ne samo za ljude drugih religija koji ne spoznaju žrtvu na križu, svojim snagama misle živjeti pravednost, a ne mogu ući u kraljevstvo Božje, dok su opterećeni praiskonskim grijehom o kojem ne znaju ništa ni oni, a ni naše crkve, nego i kršćani. Prema Otkrovenju 3 stihovi 14 do 20, točnije 17 i 18, govori o tome kakvi su mnogi kršćani, govoreći o crkvi u Laodiceji, jer su mlačni, samo vrući, koji izgaraju, u kojima je zapaljen plamen ljubavi, o čemu večeras mogu iznutra primiti istinu, jer istina je svjetlo ljubavi. Koliko vi znate, vidite, pogledaj sebe u ogledalo svoj dan, da goriš samo za Krista, da te po Ivanu 2.17 izjeda revnost za njegov dom. Naslov drugog poglavlja, dvije objave, druga objava danas, treći dan seminara, duhovni vođe, predstavljanje nove knjižice, radnog naziva, učitelji su, učitelji i, ili učitelji kao vođe. Jer vođe vode naučavanjem, propovjedanjem riječi, jer svjetlo ukazuje put koji vodi u život. Mi ovisimo o istini, to je spoznaj. A nju može imati samo poseban kov radnika. Zato je potrebna posebna priprema, poseban stupanj zrelosti. Ne može svatko primiti istinu da bi je razdjeljivao. Ja hoću da mi ovo dobro razumijemo, jer to je čista istina. Ali pismo isto govori, on dade neke. I onda pet službi u Efežanima 4.11, apostoli prvi, evanđeliste, proroci, pastiri i učitelji. I kroz njih da se sveti usavrše za djelo služenja, za izgradnju Kristovog tijela, do 13. stiha, dok svi ne pristignemo do jedinstva vjere, spoznaje Sina Božega, savršenog čovjeka, do uzrasta mjere Kristove punine. 1. Korinčanima 12.28, nakon što govori o tijelu Kristovom, da gdje smo mi svi udovi jedni drugima, u tom jednom tijelu kaže Bog, taj isti Bog je u Kristu i po Kristu, s kojim je jedno izlio te duhove, darove duhova, duhovne darove. Duhovne darove je dao, izljevši duh, ajmo tako, i on, Bog, postavi neke u crkvi, prvo za apostole, pa onda proroke, pa onda učitelje. Dakle, mora biti poslan, pomazan, opskrbljeno dozgo. Ovo je jako važno. Dakle, misao koju vam želim prenijeti, broj jedan, to nije uobičajena situacija, to je iznimno rijetka situacija, a vama je to jasno ovdje na ovom svijetu. Pogledajte narod i pogledajte kakvim doktrinama su se podložili i što to čini u životima ljudi, na što im liče životi u svijetu, koliko tu ima Krista. I onda druga misa koja nadilazi prvu u onome praktičnome, to bih htio, to nadilazi, ovo je posljedica, koliko li je ocu stalo, tu bi vas htio dotaknuti u srce, koliko li mu je stalo da njegova izgubljena djeca nađu puta koji vodi do njega. Da on, nastavljamo gdje smo prošli put stali, šalje poslanike odozgo. Čisto istinski termin je šalje ih odozgo. Oni silaze, uzimaju tijelo.
Ja sam od ozgo, vi ste od ozdo. Vi ste od ovog svijeta, ja nisam od ovog svijeta. Ivan 8.23, Isusove riječi. Veliki proroci, poslanici dolaze od ozgo, oni su nepali duhovi. To je čisto istinski nauk. Biblijski termin je pomazani su od ozgo. Kad to spojimo u pravi nauk, oni mogu biti pomazani od ozgo izljevom Duha Svetoga, jer im je posuda života za to pripremljena. Ali u svakom slučaju poziv je od ozgo. I to nije uobičajeno, nego iznimno rijetko. I gomile, mase, narodi ovise o jednome koji ima svjetlo istine. Toliko je situacija teška, a protivnik to zna i zato djeluje i protusila kroz lažne doktrine, kroz mnoge krive učitelje. I to je drugi podnaslov ovog poglavlja, utjecaj protivnika ili protusile, i onda kako prepoznat pravog vođu. Pa smo prošli put ukazali važnu značajku, a to je da ne zaobilazi žrtvu na križu. On razumije i zna i propovjeda i ukazuje i ne popušta, da je početak hoda na zemaljskoj stazi koja vodi u život predanje Kristu Isusu pod križem, jer su ljudi opterećeni sa prajskonskim grijehom. On ne zaobilazi žrtvu na Golgoti. Evo nastavljamo, današnja objava 3498, naziva kao i ovaj seminar Duhovni vođe. Prva rečenica, onda ćemo se pomoliti. Ljudima na zemlji su dani duhovni vođe ili vodiči. Ljudima na zemlji su dani duhovni vodiči. Toliko mu je stalo da ne propadnu, a propast će prepušteni sebi, prva dva predavanja, jer su duhovno slijepi, ne vide puta. Gospodar ovog svijeta im je zaslijepio pameti nevjerničke, da ne vide Krista u evanđelju, predanje i život po njegovoj volji i po njegovom primjeru, što je široka staza koja vodi u propast. Drugim Korinčanima 4 stihovi 3 i 4, Matej 7.13, da on ima šalje presretače. To je specijalna policija, to su specijalni radnici najveće važnosti, i njihova misija od najvećeg prioriteta, jer jedino na putu istine mi možemo doći k cilju, k očevoj kući ljubavi. I zato je najviši od poslanika, najviši od onih koji su sišli, najviši od onih koji predvode, rekao: ja sam put i istina i život, i nitko ne dolazi k ocu osim po meni. I to je uloga svih poslanika, da nasljeduju Krista. I da svi koji ga ne vide i ne čuju i ne razumiju nasljeduju njihov živi primjer i tako slijede Krista, dok im Krist toliko ne oživi, dok im se ne otvore duhovne oči, da samo u njega gledaju, samo njega slušaju i samo njega slijede. Ljudima na zemlji su dani duhovni vođe. Dani su od strane gospodara neba i zemlje. I ljudima na zemlji su oni potrebni. Dakle, ne mogu bez njih. Djeca ili bebe u Kristu se ne mogu sami izgraditi i voditi, ne mogu postići cilj. Ljudi u svijetu ne mogu sami spoznat Krista, jer im je nutrina mračna, u njoj je otpor protiv Boga, oni su svezani, porobljeni i sudbina im je propast. Oni ovise o nositeljima ili glasnicima svjetla. Isuse, ja te molim da ti spustiš na sve nas Duha Božjeg Svetog, Duha milosti, pomazanje po Otkrovenju 3.18 koje otvara oči, jer oči mnogih su slijepe, zamračene zbog krivog usmjerenja volje.
I ono što bi dalo duši svjetlo, a to je duhovno razumijevanje, zbog nezdravog ili zlog oka je u ljudima tama. I kolika li je tama u ovom svijetu? Po Mateju 6 stihovi 22 i 23, Isuse, hvala ti na svjetlo. Evo ja ga stavljam visoko na svjećnjak tvoje ljubavi, da svijetli svima ovdje i onima koji još spavaju snom smrti u svijetu, zbog krive ljubavi prema sebi, ovom svijetu. Isuse, ja te molim za milost. Ja te molim, Isuse, da spustiš među nas moćne anđele, služničke duhove, duhovna bića koji su također duhovni vodiče, i svakog voljnog oni usmjeravaju kroz misli i nagonjenje srca. Podižu im pogled prema kraljevstvu i upiru pogled u tebe, istinskog poslanika i apostola naše vjere. Isuse, tebi na slavu, hvalu i čast. Ja svezujem svakog zlog i nečistog duha, sve one koji upravljaju onima koji su u mraku na ovom svijetu, po Efežanima 6.12, ja ih izgonim u ime Isusovo. Zapovjedam po Mateju 8.9, idite i ne vraćajte se tijekom cijele propovjede, da se odvija nesmetan protok riječi Božje i da ovo sjeme života padne na plodno tlo duša koje razumiju, po Mateju 13.23, jer jedino tako može donijeti istinski rod preporoda, istinskog obraćenja i sljedbeništva i posvećenja i djeteštva Božjega, zbog čega si ti, Oče, evo izgovorio u svoju riječ čiste istine, da ti se ne vrati besplodna, što i neće, u ime Isusa Krista, kojemu neka je sva hvala i slava i čast sad i za vijeke vjekova. Jer po Rimljanima 11.36, Isus je jedini zaslužan, njegovi su nebo i zemlja, po Mateju 28.18, njegovo je kraljevstvo i slava i moć, po Mateju 6.13, amen. Isuse, budi blagoslovljen i tvoje sveto ime, sad i do vijeka. Dakle, duhovni vođen, objava 3498, ljudima na zemlji. To bi bili otprilike ljudi na zemlji. Znate, to bi bilo uzduž i poprijeko zemlje. Odo. Kad napraviš cijeli krug ovako i cijeli opseg ovako, svi ti ljude, gomile, mase, milijune, ne vide puta. Zato dolazi kraj na ovaj bezbožni svijet, jer vjere nema. Luka 18.8, i uistinu se ljubav ohladila. Po Mateju 24.12, volimo te Isuse. Ljudima na zemlji su dani duhovni vođe, dijelom sami kao ljude ili dijelom kao sami ljude, utjelovljeni među njima, a dijelom duhovno utječući na njih. To bi bili anđeli čubari ili svjetlosna bića koji žele utjecat na nas kroz misli. Iskoristi ih, pozovi ih. Mi imamo nauk, knjižica broj 2 o anđelskim pomagačima. Knjižica je o zazivanju svetaca, ali se tiče i svjetlosnih bića, naših anđelskih pomagača. Iskoristi ih, to ti je duhovna rodbina, bogata duhovna rodbina. Stric u Americi, volimo te Isuse, tetka u Kanadi, volimo te Isuse, iskoristi ih, zovi ih upomoć tu, ali moraju poštovat zakon božanskog reda, da se oko tvoje duše okrene k nebu i kaže, evo me, dođi, dođi gospodaru Isuse, evo me, moja kuća je tvoja kuća, skidam vrata, ne moraš ni kucat. Volimo te Isuse. Dijelom dakle kao sami ljudi utjelovljeni među njima, a dijelom duhovno utječući na njih. Znači, ovo je važno, niti jedan čovjek nije potpuno prepušten sam sebi tijekom njegovog zemaljskog života. Točka. Zašto? Jer je čovjek duhovno slijep. Njemu treba vodstvo. Tko je duhovno slijep? Pa svi ljudi na zemlji, pogotovo na početku. Treba im inicijacija sa strane, čak i velikima treba inicijacija.
detonator. Razumijete? Mora doći poduka odozgo. A kad kaže odozgo, objasnit ćemo to nešto danas, a nešto večeras, kad kompletiramo mis. Što znači odozgo? Kao što smo rekli u uvodnoj riječi. Ti duhovni vođe neprestano su u akciji kad se čovjek nalazi u nevolji duše. Sad imamo nacrt za ljudski život koji uključuje jako puno nevolje duše. Zašto? Pa inače ne traži pomoć kad misli da je u kontroli. Kad misli da je bolji, najbolji iznad svega, da mu nitko ništa ne može, i onda ga sudbina polomi. I kad ga sudbina polomi, zbog čega se ja uvijek radujem iznutra, iako nekad naravno napravim skrušenu facu, da ljudi ne misle da sam prolupao, i onda je on spreman za podugu. I onda duhovni vođe nastupaju. Zašto tad? Jer tad oholo, palo, sotonsko biće gubi tlo pod nogama, više nije najveći, najbolji, ne treba mu nitko, jer su ga okolnosti stisnule. I onda ga ne žališ zbog okolnosti, nego zbog stanja koje ga dovelo u okolnosti, i pomogneš mu, i to je duhovno vođstvo. Već tu bi mogli vidjeti ko je pravi duhovni vođa, gdje mu je pogled kad su ljudi polomljeni. Volimo te Isuse, jer on surađuje sa Božjom providnošću, nije li tako? On vidi Božji prst u svemu i na svima. Pazi, dakle, ti duhovni vođe neprestano su u akciji kad se čovjek nalazi u nevolji duše i tvrdokorno se opire njihovoj pomoći. Zašto tvrdokorno ili tvrdoglavo, ista riječ? Zato što je palo biće. Zato što misli da je najbolji, da mu nitko ne treba, da su svi ispod njega. I zato okolnosti lome čovjeka, i neka. To je milost Božja. I zato su okolnosti tako mučne za ljude posljednjih dana, i neka, to im je prilika za spasenje. Znači, pazi, ovo je bitno, čovjek si mora htjet dat pomoć, jer to je zakon reda. Jer kad hoćeš, onda si otvoren. Jer oni moraju poštovati zakon reda, zakon ljubave, to je slobodna volja. Dakle, iako smo okruženi moćnim anđelskim pomagačima, oni nam ne mogu pomoći zbog naše tvrde volje. Što bi bila tvrda volja? Ja znam najbolje, ja sam u pravu, nitko mi ne treba, svi ste ispod mene. Pa kad ste vidjeli da netko koji je iznad svih traže pomoć od njih, pa to mu je ispod čast. Jel' hvatate dinamiku? Blagoslov teške sudbene, udaraca, gubitaka, nesreća. Kad te lomi, di te lomi? Tamo gdje si vraži, gdje si tvrd, gdje si ohol, gdje si ponosan, gdje si uznosit. E tad, to je sveti trenutak kad je na koljenima. Najzanimljivije je da mu ljudi žele pomoći da ga dignu na koljena i stave na isto mjesto odakle ga je Bog svrgao. Znate, ti bi slabo bili duhovni vođe, znate, oni bili prirodni vođe. O, volimo te Isuse. Znači, čovjek si mora htjet dat pomoć. On mora osjećat svoju nevolju i trudit se izaći iz nje. On dakle to duhovno stanje mora doživljavat kao manjkavo i tražit otklanjanje istoga, a tad su duhovni vodiči spremni i od strane Boga ovlašteni da mu pomognu. Ja sam nedavno, čitajući nešto od John G. Lake-a, došao do veličanstvene slike. Ja mislim da ovako ide slika. Čovjek je s obale vidio čovjeka kako je pao s broda i nije znao plivati, utapao se i u panici je vikao, znate već kako, a čovjek na brodu nije ništa činio. I gleda on njega i gleda, ovaj se utapa. I maše i viče, i ovaj ništa, u pomoć, guta i odjedanput izgubi svijest. I onda ovaj skoči, izvuče ga, da mu umjetno disanje i spasi ga. Kaže ovaj mora biti da iskusan, jer zna da je skoči odmah, ovaj bi ga u panici povuka za sobom, oboje bi se utopili. Zato ja volim nekako čekati da vidim razvoj situacije. Koja je zlatna nit te situacije? Znate? Zamisli, ovaj se utapa i on ga gleda i čeka da izgubi svijest. To bi bilo u ovoj slici, da izgubi sebe, da jednostavno padne na koljena.
što ja volim kad ih lomi, što ja volim kad pate, mislim ovi koji to, što ja volim prst Boži nad nečijim životom. Znate što bi oni, da odmah skočiš pa da zajedno potonete, ili da ga vratiš tamo gdje je bio. Jel vam se sviđa slika? Jel vam ovo super? Meni dođe sad napraviti krug oko stola. Jel vam super? Jel vi kužite koliko bi propustili da niste došli jutros? Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse, dobro? Točka, nova misa, pomoć. Pazi, pomoć. Pomoć je tim ljudima pružena u obliku objašnjenja o svrsi zemaljskog života. To znači konkretno, recimo knjižica broj 5. Dakle, zašto mi se to događa? Gdje je Bog u tome? Dobro, zašto živiš? Znaš li gdje ćeš završiti? Dakle, ne ga žaliti da se vrati u staro, nego ga usmjeriti kad je već načet. Ljudsko suosjećanje je često, to se zove duševno. To je mudrost koja je odozdo. Jakovu 3. poglavlju stihovi 15-17 točnije govori o mudrosti koja je odozgo i mudrosti koja je zemaljska, duševna i đavolja. To je jako blizu. Emotivno pomaganje jako blizu zemaljskog i đavoljeg. Duševno se zove. Dakle, Bog koji je čista ljubav i duh nešto ima na srcu kad te polomi. I on treba čovjeka da uđe u taj lom i da dovrši. Jeste razumjeli? A ne da cmolji koji ovaj. Je li kužite to? A to se ljudima ne mili. Ali ipak je tako. Dakle, pomoć nije da cmoljiš s njime, nego mu je pružena u obliku objašnjenja o svrsi zemaljskog života i o njihovom zemaljskom zadatku. Živi za kraljevstvo i onda ćete pratiti blagoslove. Živi za svijet i pratite prokletstva. Tu je Bog za tebe. To što te prati prokletstvo ti je ruka pomoći. Di je Bog? Tu je Bog gdje te boli. Tu, jer on kori i odgaja sina kojeg ljubi, inače si kopile. Hebrejima 12, prvih 13 stihova, točnije 5-7 i Otkrovenje 3-19, nije li tako? Koga ljubim, ja odgajam i korim, stoga budi revan i obrati se. Pazi, pomoć je tim ljudima o kojima govori, pa tvrdokornima, prirodnima, na putu propasti. Ja znam najbolje, ja sam iznad svih, meni nitko ne treba, samo daj da uživam. Zna on di im je točka lomljenja i tu ih pogađa. Nije svima ista, ali zna on gdje si slab. I tu ide baketa. Jel' vama super? Pomoć je tim ljudima pružena u obliku objašnjenja o svrsi zemaljskog života i o njihovom zemaljskom zadatku. Jer ljudima kao prvo... Dobar, čekaj, rekao u prošloj objavi da mu prvo treba biti o Isusu rečeno. Prijatelju moj, i tu ti je dokaz je li netko istinski vođa ili ne, jer zna povezati sve objave i pisma gdje kaže prvo. Jer kad ne bi znao povezati, bilo bi puno toga prvo, a može biti samo jedno prvo i onda se zbuni čovjek. Onda jedan kaže da ovo prvo jer vidi jedan dio, ne zna povezati s drugim, ovaj kaže da ovo prvo i onda ratuju crkve. Ali treba Duh Božji drugom Timoteju 2.15 da bi pravilno razdjeljivao riječ Božju. I onda nema proturječa. Zna se što je prvo i što je prvo i što je prvo. O tri prva. Jer i u sljedećoj objavi kaže prvo. Dobro, čekaj, što je prvo o tri prva? O, volimo te Isuse, jer ljudima kao prvo mora biti dano znanje o tome da bi onda mogli slijediti svoj zemaljski zadatak. E, zato knjiga Bog je ljubav. Ide prva. Zato je doniramo svima i prevodimo na sve jezike u našoj regiji, ide nam odlično. Evo na makedonskom su zadnje provjere gotova i na makedonskom. Zato seminari Bog je ljubavi, zato seminari čin spasenja Isusa Krista je cijela slika. Zato knjižice na temu, zato 15-ica ide prva.
Jer 8.8.06 objava kaže da bez toga ne možeš doista shvatiti žrtvu na križu. Koja je prva? Dobre, čekaj, što je sad prvo? Ostani uključen, prijatelju. Pa ćeš vidjeti što od prvog prvo, a što od prvog drugo, a što od prvog treće. Dakle, jer ljudima kao prvo mora biti dano znanje o tome da bi onda mogli slijediti svoj zemaljski zadatak. Ljudi moraju biti povjereni duhovnom vodstvu, slušaj sad ovo, pošto oni u svom odsustvu spoznaje. Aj ti si kao znao spontano tko si, što si, zašto si na zemlji, koji je tvoj zadatak, svrha života, kako se postiže, što je zemlja, zašto je ovakva, tko su ljudi, zašto su ovakvi, zašto ovoliko zla, zašto su to na vlada, ako ga ima, ako ne zašto zlo vlada, to si znao spontano. I uredio si svoj život, što je pravi put, sukladno svrsi svog života. Pravi put je pravo uređenje života koje te vodi k cilju, prijatelju. Pogledaj ljude koliko ih je uredilo svoj život da postignu cilj, pa ni ne znaju koji je cilj. Zato je ljudima potrebno duhovno vodstvo, pošto oni u svom odsustvu spoznaje tumaraju potpuno slijepi i sami od sebe nikad. Nikad. Sami od sebe nikad. Ne nekad, nikad, ovo ću objasniti, misao je važna, ovu misao ćemo izgraditi danas. Nikad, mi moramo razumjeti, jer sljedeće poglavlje jest čista istina dolazi na zemlju odozgo. Dakle, nikad, nikad. Jer sami od sebe, budući da tumaraju bez spoznaje potpuno slijepi u duhu, ne bi nikad pronašli pravi put. Nikad. A to ne zvuči toliko fantastično kad izađeš iz ove sobe i samo pogledaš svijet. Pogledaš crkve. E, onda ovo zvuči istinito. Slušaj sad ovo. Sjećate se uvodna riječ. Stoga. Zašto? Jer slijepi u duhu tumaraju ne bi nikad pronašli put. Nikad. Stoga. Kako slijedi? Zbog toga, prema tome, nakon svega rečenog. Stoga će im od strane Boga uvijek biti pridruženo vodstvo. Bog je koji daje vodstvo. Bilo da su to utjelovljeni poslanici, ili da su duhovna bića koja utječu na tvoju nutrinu, uvijek je to vodstvo koje je dano odozgo i uvijek je to vodstvo istina ili prava spoznaja. I zato spoj učitelji i vođe, učitelji su vođe ili učitelji kao vođe. To su radni nazivi knjižnice. To znači da će biti jedan od njih ili možda sva tri. Još gledam kako to izvest. Najradije bi stavio sva tri. To bi se zvala proširena. Ja ne znam što je mene jutro ščapalo. Možda dobio sam bajaderu. Znate, čuvena bajadera. Stoga će im od strane Boga uvijek biti pridruženo vodstvo, no one sami, dakle govori o utjelovljenim poslanicima, nisu svjesni koje je kraljevstvo njihova domovina. Ta svjesnost ne bi koristila ni njima poslanima, ni njima kojima su poslane. Jako je nezgodno nositi se s time. I često se dogodilo do sad u povijesti misije da oni koji su mislili da su uzvišena bića, zbog oholosti najniže padnu. Stoga ta svjesnost nikome ne koristi. Oni nemaju znanje, oni mogu pretpostavljati. No, bolje im je ni ne odlazi tamo. To nije zdravo pretpostavljanje. Bolje ti je biti prizeman. Stoga će im od strane Boga uvijek biti pridruženo vodstvo. Dakle, uvijek. Kome? Ljudima, gomilama, tisućama, narodima. Ovo morate razumjeti. Gomilama, tisućama, narodima. No oni sami, vodstvo, nisu svjesni toga koje je kraljevstvo njihova domovina. Kaže u prošloj objavi, znate, koju smo prošli kao
drugog dana, duhovni vođe na zemlji Isus Krist, kaže, ove vođe znaju, objava 6.2.8.4, ove vođe znaju točno pravi put, budući da oni dolaze od ozgo i željeli bi svih dovesti tamo gdje je svjetlo, odakle oni sami dolaze. Oni su sami puni svjetla, ali u zemaljskom životu ne znaju da oni potječu iz kraljestva svjetla, jer sve što je čovjek na zemlji podliježe također istom zakonu, slobodne volje, čisto da znate. Njima nedostaje bilo kakvo osjećanje, tako da oni ostaju potpuno slobodni u svojoj odluci volje. Pa se čak i ovi ljudima od mene pridruženi vođe. Ovo je jako važno, da vi morate razumjeti koliko mu je stalo, koliko ovi ne mogu bez takvih i što čini i kako čini i što u stvari ljude vodi, gdje je problem, to ćemo danas istaknuti. Jer istina vodi, prava spoznaja, ona otvara oči. Dobro, pa se čak ovi ljudima od mene pridruženi vođe razlikuju od svojih bližnjih jedino u tome, i onda daje hint, ono, znate, daje naznaku, jedino u tome što je svo njihovo stremljenje usmjereno postizanju jednog stupnja zrelosti na zemlji. Dakle, oni teže svjesno savršenstvu i uredili su svoj život da to savršenstvo i postignu. Dok su bližnji, dakle ljudi, gomile, mase, narodi, pazi, dok su bližnji svoje stremljenje okrenuli svijetu, i onda vidiš čovjeka zašto živi, o čemu misli, kako je uredio život. I sad najprije moraju biti preusmjereni prema drugom cilju, dakle ljude, narode, gomile, i onda kaže, ono što se čini da prvima leži u njihovoj prirodi, dakle spontano im bude, to ovi drugi prvo moraju polako u sebe usaditi. Eto, to je važna misao. Ta misao je važna da razumijemo koliko je veliki problem. I koliko ljudi, kao ovi vi ljudi, gomile, narodi, imaju problem kao pala bića. I da palo biće iznutra nema spoznaj, on je ukrivo. On ljubi sebe, on stremi svijetu, gospodar mu je, čava. On ne prima Kristovu riječ, time istinu Božju, time Božju ljubav. Njemu treba izvan, i to nije uvijek lako. Pa vi vidite, i sad kad mi imamo radikalnu primjenu biblijskih istina na vaš život i uređenje života, koji je to napor promijeniti do sadašnje uređenje života. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Dakle, ni ti duhovni vođe koji kao ljudi žive među njima neće kao takvi biti prepoznati, jer bi se inače vršio određeni pritisak na vjeru koji bi bio prepreka za duhovni razvoj. Koji bi bio prepreka za duhovni razvoj. Što to praktično znači? To znači da bi ljudi bili onda u razmišljanju da oni nisu ravnopravni, da nisu u istim uvjetima i da oni to ne mogu. Stoga je na svima, kako je unatoč jačoj duši, dakle ovo su jače duše, kako je postignut balans jačoj duši veći teret. I opet mora isto činiti da bi nadvlada teret. Tako da imamo jaču dušu i veći teret, a isti pritisak. Manja duša, manji teret, isti pritisak. I jedan i drugi moraju učiniti isto, i stoga ovi nisu zakinuti. Jer je svima dostupna milost. Jel razumijete? Tako da izgovora nema. Ali tako bi ljudi mislili. Točka. Misao završena, sad pazi. Međutim, i protusila, mislim, vrag ne želi pustiti ljude. I protusila se trudi zadobiti utjecaj na ljude. A taj utjecaj će uvijek proturječiti čistoj istini od Boga. Dakle, borba je, kao što stalno govorimo, između istine i neistine, svijesti i nesvijesti, obmane, zablude i ispravnog tumačenja, prave spoznaje. Stoga uvijek valja provjeravati od koga potiče to što se ljudi svojim bližnjima trude ponuditi kao istinu. Jer u prošlim smo predavanjima rekli, prošla dva predavanja, ili smo rekli kroz prošla dva predavanja, da se na svakom raskrižju nude duhovni vođe pod navodnicima, koji su upravo i znaju istinu, i to je baš obilježje posljednjih vremena. Jako puno ima onih koji se objavljuju i kažu istina je kod nas. I to na tebe stavlja odgovornost, moraš žuditi istinu, osvijestiti njezinu važnost za tvoj duhovni spas i da ti je stalo. I ako ti je stalo, kako završavamo danas, ako ti je stalo
ne nužno sad, nego danas, ovog dana, dva predavanja. I ako ti je stalo, jer istina se treba tražiti, ako ti je stalo, tražit ćeš je na pravo mjesto i onaj koji ti je obećao duha istine, on će ti ga i dat, neće ti dat neistinu. Luka 11, stihovi 9 do 13. Jel tako? Koliko li će više vaš Otac nebeski dati duha svetog istine onima koji ga istinski zatraže, neće im dati zlog duha ili krivi nauk. Evo ga opet. Ispravno duhovno vodstvo. Dakle, poglavlje je prepoznavanje pravog vođe, ali i protosila, to znači i krivog vođe. Mi smo baš u Splitu imali seminar znakovit i sam Satona se prerušava u anđela svjetlosti po drugim Korinčanima 11.14 i svega ima. Ispravno duhovno vodstvo uvijek će biti prepoznatljivo, dakle može se prepoznat po tome da razmišljanje ljudi nastoji skretat sa zemaljskog, a želi ga navesti na duhovno kraljevstvo. To bi vam bio Matej 6.33, knjižica 68, čisto da znate, prije svega. Pa svi oni seminari o Sotoni kao gospodaru ovog svijeta, jer ukazujući na opasnost ovog svijeta i ljubavi prema svijetu, mi skrećemo pažnju na kraljevstvo. Matej 6.33 mora postati tvoje uređenje života, to je prioritet. Tražite kraljevstvo Bože prije svega, iznad svega. I ako to još nisi učinio, nisi pravilno postavio prioritete, pa ne možeš donositi ni prave odluke, pa nemaš ni pravo uređenje života, ni ispravne međuodnose i zato si neuspješan. Zato nema Krista u tvom životu da dojmi druge, ni plodova koji su na blagoslov ljudima. Pa to sad mijenjamo s ovom novom kretnjom duha, sa radikalnom primjenom ovih spomenutih koraka i naravno prije svega predprograma metanoja, kirios i homologeo. Ispravno duhovno vodstvo uvijek će biti prepoznatljivo po tome, prepoznatljivo po tome da razmišljanje ljudi nastoji skretat sa zemaljskog, a želi ga navest na duhovno kraljevstvo. Znate, u toj knjižici, što je naša jedna od najboljih praktičnih, praktično važnih knjižica, Isusove riječi 1, knjižica broj 68, tražite prije svega kraljevstvo Božje, ima četiri rečence, pazi, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, pa ne može biti bolji ulet. Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Ivan 18.36. Nitko ne može služiti dvojici gospodara, tražite kraljevstvo Božje i njegovu pravednost prije svega i sve ostalo će vam se nadodat. Matej 6.33 i onda završni udarac, Matej 11.12, kraljevstvo se nebesko osvaja na silu. Duhovno vodstvo pak, sad imamo misle, dakle anđeli, nastoji misaonim putem utjecat na ljude, nastoji poticat na ljubavnu aktivnost koju ćemo danas istaknuti njezinu važnost. Zato cijela serija i cijeli dio misije koji se naziva Evanđelje ljubavi. I deseci seminara na temu. I pet knjižica na temu. Dakle, duhovno vodstvo nastoji misaonim putem utjecat na ljude, nastoji poticat na ljubavnu aktivnost, ljude odvraćat od materijalnih težnji, ono u prvi plan stavlja ljubavno, mudro i svemoćno božanstvo, trojstvo u Bogu, dakle ljubavi, mudrosti i sile. Duhovno vodstvo slabo sudjeluje u zemaljskom životu. Što misliš o situaciji u svijetu? Dogodit će se sve što je zapisano. Ajmo sad opet o kraljevstvu. A? Duhovno vodstvo slabo sudjeluje u zemaljskom životu dok misli neprestano usmjerava na duhovno područje. Zašto? Pa naša je domovina na nebesima. To smo jučer govorili. Mislim na Zoomku. I na grupama smo govorili, Filipljanima 3.20. Oče naš koji jesi na nebesima. Je li tako? I iz čega možemo zaključiti da je naš Otac na nebesima? Znači, ja sam s neba. A ako je to tvoj Otac, i ti isto. Tu si u prolazu. U gostima. Je li tako? Oče, što bi ti mogao zaključiti kad čitaš Oče naš koji jesi na nebesima?
Pa ako mi otac ne ba, ajmo ovako, da, oče naš koji si u Belgiji, onda bi, ako mi otac u Belgiji, onda si Belgijanac. Razumijete? Ako mi otac, moj otac, nebeski otac, pa još ga zove nebeski otac, pa on se ja nebeski sin volim od Isusa. A kad čovjek stremi tom cilju, kad bližnje nastoji uvoditi u duhovno kraljevstvo, on je od ljudima, od Boga pridružen kao vođa i prikladan je za pomoć u duhovnoj nevolji. A kad čovjek, ponavljam, stremi tom cilju, kojem cilju? Pa kraljevstvu Božjem. Ja ne znam, se primijetila ako ste ikad čitali evanđelja, da Isus propovijedao, to je redovito, propovijedao evanđelje o kraljevstvu. Pa kad se uskrsli, pokazao učenicima 40 dana i 40 noći, govorio im je o kraljevstvu Božjemu. Zašto? Pa tamo idemo. Jel razumijete? A kad čovjek stremi tom cilju, kad bližnje nastoji uvoditi u duhovno kraljevstvo, on je ljudima od Boga pridružen kao vođa i prikladan je za pomoć u duhovnoj nevolji. Jer on, pazi, čovjek, pravi poslanik, kroz pravi nauk i poticaj, ljude koji čuju, priprema za unutarnje preustrojstvo, jer on samo priprema teren kako bi nevidljivi duhovni vodiči mogli posijati svoje sjeme putem misaonog prijenosa istine. To onda ono čovjek shvati, misli da je njegovo i onda ga to vodi. On mora shvatiti. Putem misaonog prijenosa, duhovni vodiči, iznutra, anđeli, ljudi mogli uvesti u duhovno znanje, kako bi poticali na ljubavno djelovanje, te time mogli vršiti svoju službu vođenja, brinući se tako o dušama koje su im povjerene. Ko što smo rekli više puta, pravilno razmišljanje, pravilne odluke, pravilan način života. A to znači život u pravoj ili ispravnoj vrsti ljubavi po primjeru Isusa Krista. A to znači broj jedan, podlaganje Božoj volji, jer to je prva zapovijed. I onda u podlaganju Božoj volji činiš njegovu volju, a to je da ljubiš kako je on ljubio i ta ljubav te vodi nazad u izvorno stanje i postaješ poput oca, savršen na što smo pozvani, po Mateju 5.48. E sad imamo razlog za neuspjeh kod ljudi. Točka, i onda samo sekundicu pauza, idemo na povijest Izraela. I ja vjerujem da se sjećate da je taj narod skapavao u Egiptu, u ropstvu je bio, mislim da su 400 godina bili tamo i služili su faraonu, gradili su mu gradove i takve piramide, nije im bilo baš dobro, nisu im baš cvjetale ruže. I onda je Bog vidio nevolju svog, to je slika duhovnog čovjeka, ali imamo i stvarnu povijesnu sliku. I on jednog čovjeka za kojeg je prepoznao da će mu služiti, podiže. Nalazi ga u brezima, u bregovima, gdje je svom tastu Jitru, izlazak treće poglavlje, pase ovčice. Fino ima svoju obitelj, oženjen, bit će papa Mljekeco i sireko neko i igra se svojom dječicom, vodi ljubav sa ženom i uz vatru sa mudrima priča i već prepričava kako mu je bilo na dvoru i evo ga, gorući grm. Zašto Bog sam nije, zašto Bog bez Mojsija, zašto samo grmovi nisu gorili i vodili narod? Pa nije ni Mojsije bio, koji je najveći od svih proroka. Kaže kao, Mojsija daću vam proroka, to je Isus, ali najveći od svih, kojemu je Bog govorio licem u lice, dao mu je zapovjedi Božje na gore, zamisli to. I unatoč tome, pazi, što su imali takvog poslanika, takva čuda, takvu moćnu ruku, takva znamenja, čim je Mojsije išao na goru, oni su odmah sebi zlatno tele izgradili. I svi su zginuli u stvari u pustinji i to je slika vas. To je razlog za neuspjeh. Razlog za neuspjeh tvoj, uzme osobno, je taj o kojem govori Stari Zavjet, a nam je dano za primjer 1. Korinčanima 10, stihov 1 do 13, prije svega idolopoklonstvo, to su drugi bogovi, onda požude, to je svijet, naš komfor, požude, ugađanje tijelo, onda mrmljanje protiv Božjeg vodstva ili uređenja tvog života,
ne dobijaš što bi htio i boli te da si htio da ti bude ugodno. I onda iskušavanje Boga. Znaš, ono, cimaš ga, hoće li učiniti što je rekao. Hoće li ispuniti svoju riječ u oba smisla. Zato su zginuli svi u pustinji koji su izašli iz Egipta i osim Jošua i Kaleba nitko nije ušao u obećanu zemlju. I kaže, ta su četiri kardinalna zla činili, a zapisani su za nas koji živimo u posljednjim vremenima, da mi ne bi činili ista zla. I evo sad zla. Tvoje zlo je razlog zašto ti se ne mili čista istina, zašto si u crkvama di ne traže od tebe umiranje za sebe, podlaganje, žrtvu, odustajanje i stremljenje prema kraljevstvu. Ali to je široka cesta kojom se ide u propast. Dobro, pa onda idemo zadnja dva odlomka u ovoj objavi. No ako su ljudi svjetovno nastrojeni, duhovnim vodičima ne poklanjaju pažnju, niti će oni moći, duhovni vodiči, podučiti svoje bližnje, niti na njih imaju utjecaja duhovne snage, misli se iznutra. Jer glas svijeta nadglašava fine glasove iz duhovnog kraljevstva. Ovo što sad čini, ovaj predprogram i program, da spasi ovak, vjerovatno je to za mnoge zadnja prilika za spasenje. Ako se maknu od ovog i ne žele umrijeti za sebe, vjerojatno im je to zadnja prilika za pomoć što se tiče učenja. Vjerojatno. Dakle, ovo je kritična situacija. Dakle, ova zadnja dva odlomka su jako važna. Jer istina traži samo jedno. A to je da slijedimo Krista, uzimajući križ i odričući se sebe, svog starog života, umirući za sebe, da se on može u nama nastaniti i oživjeti i tako nas vratiti kod se. Matej 10, stihovi 38 i 39 i 16, Matej stihovi 24 do 26. No, ako su ljudi svjetovno nastrojeni, znači sotonski usmjereni, duhovnim vodičima ne poklanjaju pažnju, nit će oni moći podučiti svoje bližnje, nit na njih imaju utjecaja duhovne snage. Jer glas svijeta nadglašava fine glasove iz duhovnog kraljevstva. I ako je čovjek još okovan materijom, nedostaje mu svako razumijevanje za duhovni dar. Koji dar? Dar s neba istina. Koji dar? Poslanje, dar s neba preko kojeg dobijaš istinu. I ako je čovjek još okovan materijom, nedostaje mu svako razumijevanje za duhovni dar. Tad je teško zadobiti njihove duše, oni se otimaju. Oni se otimaju, ima razlog za to otimanje. Oni se otimaju skrbi njihovih duhovnih pazitelja, ne obraćaju pažnju na svoje misli i nisu ljubavno aktivni, niti voljni za ljubav. A ovdje se misli na božansku ljubav. Isusovu ljubav, koji je prije svega došao vršiti volju Božju. Ne učiniti neko djelo koje liči na ljubav, nego najprije činiti volju Božju. Lukaš, Ivan 6.38, znači prije svega, a ne govoriti volim te, a onda ne vršiti njegove zapovjedi po Luki 6.46. S druge strane, pazi, zašto toliki uspjeh lažnih religija i lažnih doktrina u kršćanstvu? Zašto? Pa zato što više paše ljudskoj prirodi, ne paše im zdrav nauk, trebaju im učitelji da im draškaju uši i udovoljavaju njihovim požudama. Po drugom Timoteju 4, stihovi 3 i 4. S druge strane, oni poklanjaju pažnju onima kojima upravlja protivnik Boga kako bi ljude naveo na neistinu. Ona više paše zlo, jer su neistina i zlo ljubavni par. Svako zlo ili ljubav, zlo je isto ljubav, ima svoju istinu, ovdje neistinu. Stoga zlu više paše neistina. I kad ne prepoznaš čistu istinu od Boga, to je zbog zla u tebi, jednom kad ti je objavljena. S druge strane, oni poklanjaju pažnju onima kojima upravlja protivnik Boga kako bi ljude naveo na neistinu, jer neistina, slušaj ovu rečenicu, jer neistina je njima prihvatljiva pošto se slaže sa njihovim željama i žudnjama sa njihovim svjetovnim osjetilima. Jer su zlo i neistina pad. Stupanj zla
je stupa neistine ili obmane. To je zakon. I kad vidiš koliko ljudi slijedi neistinu, to je zato što su zli. Jer razumijete ovo? Zato što im to odgovara. Mogu zadržati svoj svjetovan način života. Ne moraju obavi nešto i vrati se u svoje uređenje. I to je put u propast. Jel vi vidite ozbiljnost ove situacije? Koliko je ocu važno da podigne prave poslanike ili nositelje istine. A njihovo znanje, dakle takvih ljudi, je neznanje. Ono je lišeno bilo kakve istine, ono je ljudski stvoreno i proizvod je ljudskog razmišljanja koje ljude zavodi na stramputicu i mute im moć spoznaje. Zato je on neprijateljski nastrojen protiv lažnih doktrina i to je znak pravog poslanika. Zato čista istina, zato borci za istinu. Pazi, jedino iz duhovnog kraljevstva dolazi istina. I jedino od Boga odaslani vođe nju donose. Jedino iz duhovnog kraljevstva dolazi istina. I jedino od Boga odaslani duhovni vođe nju donose. No njihovo djelovanje, ja bih rekao uspjeh, ovisi o volji samih ljudi. Ne možeš reći amen kraj drugog pogleda. Ne možeš reći da Mojsije nije bio istinski poslanik. No ipak čim je išao na goru malo se otvoriti, to je on se išao s gore, prijatelj svijetlio da mu nisu mogli gledati lice kad je došao sa dvije ploče zapovjedi. Iz čega bi ja mogao zaključiti da je na tim pločama bilo nešto od Boga? Evo njih odmah tele napravili. Možda od toga naziv Teletabis, što vi mislite? Zbog idolopoklonstva. Dobro, evo naziv trećeg poglavlja. Čista istina. Vama ne smeta što se to nekako veže lipo, ali tako? Čista istina dolazi na zemlju. Ja dajem nazive, samo da znate. Objave nisu moje, ali nazivi su moji da napravim okvir. Čista istina dolazi na zemlju odozgo. Crkvene vođe. Koje su to vođe? Pa ovi koji inače vode ljude. Pazi, važnost života u ljubavi, povlaka, ljubav je vatra iz koje zrači svjetlo istine. Pa onda, način života kod učitelja i vođa je odlučujući za istinu. To će nam biti večeras. Jer način života pokazuje kakav je čovjek iznutra. I ako je način života kriv, to znači da mu je stav kriv. Krivi stav je otpor prema Bogu, on ne može shvatiti istinu, jer bi mu istina promijenila unutarnje stav i time način života. Razumijete taj dio? Dobro, evo, objava 4.3.2.4. Duhovno vođenje, istina odozgo. Dakle, pravo duhovno vodstvo, kao što je volimo te Isuse, rečeno u objave, to je objava 3.5.3.8.0.9, je uvijek riječ Božja, uvijek svjetlo istine, međutim, to svjetlo spoznaje istine i riječ dolazi kroz sluge, da ljude ne prisili, a oni ne mogu istinu primiti u sebe. I tu moramo razumjeti princip djelovanja Božjeg duha i pravilo vođenja. Dakle, duhovno vođenje, istina odozgo. Vi, ljudi, trebate stalno vođenje, želite li stići do cilja. Stalno vođenje. Dakle, nas uvijek mora voditi istina. E sad, u objavi objašnjava, i mi ćemo se do kraja seminara tome i vratiti, kad je to vodstvo iznutra ili kad je čovjek dovoljno sazrio da ima dovoljno istine da ga ta istina upravlja na stazi života ispravno da postigne cilj, a kad mora tu istu istinu primiti kroz drugoga da živi isti život kojeg jedino istina pokazuje da postigne cilj.
Vi ljudi trebate stalno vođenje, želite li stići do cilja. Točka. Sad najprije cilj. Vaš cilj je duhovni razvoj, postizanje stupnja savršenstva. Dakle, naš cilj je da se usavršimo do izvjesne mjere. A ta mjera je savršenstvo koje je u Bogu ili poput Božjeg savršenstva. Matej 5.48. I kad pogledaš svoj život i vidiš da li je uređen tako da postigneš taj cilj i da li ti sve u životu služi da postigneš taj cilj, onda ćeš znat da li si spreman za vodstvo iznutra i jesi li na pravom putu. A ako nisi, onda te drugi izvan treba usmjeravati na taj put da urediš svoj život tako da sve služi tome da postigneš stupanj savršenstva koji te čini jednaki Bog. Ali uvijek je istina koja vodi do istog cilja. Jeste uhvatili ovo? Vaš cilj je duhovni razvoj, postizanje stupnja savršenstva. Vaš cilj je sjedinjenje sa mnom. Zato knjiga Bog je ljubav. Prvo je prvo. Vaš cilj je sjedinjenje sa mnom, kojeg možete postići jedino promjenom u ljubav. Znate kako počinje promjena u ljubav? Podlaganje naše volje ili podlaganjem naše volje, otpora u našoj volji Bogu protiv kojeg smo se usprotivili, što nas je dovelo do pada. Ne činjenjem izvjesnih dijela, nego podlaganjem. I onda vršenjem volje kroz dijela postajanja. Ili razumijete ovo? Ja vidim da neki ljude žele da ih ja prihvatim u svoje okruženje jer su nešto učinile. Dok ostaju isti, a to je protivni okruženje. Ili razumijete razliku? Dakle, nešto činiš nego to što jesi. Ne da bi se meni umilio. Znate, ljudi često nešto čini da bi se umilili, ali to ne znači da su pravi iznutra. To ne znači da su postale ili da postaje. Prema tome, vi morate biti usmjereni na pravi put koji osigurava vaš uzlazni razvoj. Pravi put je način života, tome prethodi uređenje života, tome prethode prave odluke, tome prethodi postavljanje pravih prioriteta i nakon toga slijede pravi međuodnosi, od kojih je prva zapovjed, a to je podloži se Božjoj volji u svemu. Je li vi mislite da je prva zapovjed slučajno prva zapovjed? Kolega? Ne mislite. Dobro, hvala. Pa onda idemo od prve. Jeste shvatili ovo? Prema tome, vi morate biti usmjereni na pravi put koji osigurava vaš uzlazni razvoj, to znači viši razvoj, to znači usavršavanje, koji vas približava savršenstvu, a time i meni, kaže Otac, koji se mogu sjediniti samo sa savršenim bićima, a kako je sjedinjenje cilj, o čemu je bilo riječi u prethodnoj objavi, kroz ljubav koju nemamo, pa moramo živjeti tako da otklonimo ne ljubav, usavršimo se i to nas vodi k cilju koji je sjedinjenje. I istina Božja ili riječ Božja nas vodi k tome, jer je poslana od njega koji je cilj, koji je ljubav, da nas nauči ljubavi i pokaže nam kako ljubit, da se usavršimo i postignemo cilj. Kroz ljubav, sjedinivši se s njime koji je savršena ljubav. Točka. Vi do duše možete i sami postići cilj ako imate dobru volju. Ako vas nagoni iznutra na ljubavno djelovanje. E sad, ovdje netko misli da je to ljubavno djelovanje da nekad nekome kupi bajaderu. Ne, kad ovdje govori o ljubavnom djelovanju, govori o majki Terezi ljubavnom djelovanju.
život potpunog zanemarivanja sebe i život za druge ljude. O toj ljubavi govori. Taj život je pokazao Isus Krist. Dakle, nemojte misliti da vas se ovo tiče ako niste skroz odvojeni i ne živite samo za ljude. Jer taj život vodi k cilju. I dok ti nemaš to vodstvo u srcu, treba ti vodstvo izvan. Je li ovo razumijete? Koje, ajmo reći se, podudara s tvojim trenutnim vodstvom, ali vodi u tom pravcu. Mi moramo biti usmjeravani na život kojeg je Isus živio, jer On je rekao slijedite mene. On je rekao ja sam put. Njegov život je put i to je istina, Ivan 14.6. I ni jedan drugi put ne vodi k savršenstvu koje nas sjedinjuje s Ocem, nego taj put, a to je život potpunog predanja i služenja svima. I život da tako treba. Najmanji sluga svima, poslužitelj svima i dat život. Matej 20, stihovi 26 do 28. Dakle, vi do duše možete i sami postići cilj ako imate dobru volju, ako vas nagoni iznutra na ljubavno djelovanje. Onda vi ne trebate zemaljskog vođu. Jer zemaljski vođa je ništa drugo nego istina koju bi ti trebao čuti iznutra na način da ti jasno pokazuje put kojim ti voljno ideš da bi postigao baš ovaj cilj. Onda vi ne trebate zemaljskog vođu jer onda ćete vi biti ispravno vođeni kroz glas duha. Što će ti onda glas duha govoriti? Pa onda će ti govoriti da urediš život tako da budeš poput Isusa. Nema drugog glasa duha. Glas duha je jedan te isti. Isus je čuo taj glas i tako uredio život. Čini što mu otac zapovijed, Ivan 14, stihovi 10 i 24, to i govori. Ivan 12, stihovi 49 i 50. E onda ćete vi biti ispravno vođeni kroz glas duha koji vas uistinu ispravno podučava. No ljudi koji su samo malaki u ljubavi, koji još nisu prožeti žarom njezinog ognja, ne čuju ovaj glas. Oni ne znaju put prema gore, te otud trebaju vođe. No ljudi koji su samo mlaki u ljubavi, koji još nisu prožeti žarom njezinog ognja, ne čuju ovaj glas. Oni ne znaju put prema gore. Dakle, put je Isus. Te otud trebaju vođe koji će ih uputiti na pravi put. I oni trebaju učitelj. Evo ga, kreće jasna konkretna poveznica između vođe i učitelja i tko su ili što su u stvari vođe i na koji način u stvari vode. Pazi, govori o tome da ljudi trebaju vođe koji znaju put, a put ukazuje istina ili riječ. Pazi, oni trebaju učitelje, do sad je govorio o vođama, koji ih ispravno podučavaju o mojoj volji. Dakle, tko u stvari vodi? Istina. Gdje vodi? Da vršimo volju Božju. Gdje to vodi? Da živimo pravilan život. Gdje on vodi? K cilju. Koji je cilj? Savršenstvo u ljubavi kroz koje se sjedinjujemo s Bogom u ljubavi i postajemo poput Boga. I taj put nam je Isus ukazao. Oni trebaju učitelje koji ih ispravno podučavaju o mojoj volji, o mojim zapovjedima. I o njihovom zemaljskom zadatku. Oni moraju biti ispravno podučeni. Dakle, ispravna poduka je vodstvo. Stoga se pazite lažnog nauka. Pazite se lažnih učitelja. I pazite se oni koji vam dođu i kažu da imaju neko drugo vodstvo pored ono kojeg ste vi prepoznali kao pravo vodstvo. Ne mogu dva vodstva koja su jedno drugome nasuprotna biti oba prava vodstva. Jeste razumjeli ovo? Evo, ja sam izdvojio nekoliko stihova koji su krasni i prikladni za naš trenutak. Mudre izreke 6.23. Jer je zapovjed svjetiljka, pouka je svjetlost, a opomene stege put su života. Zapovjed, pouka, opomene stege. Trenutno je opomena stege nad tijelom Isi. Zapovjed svjetlost, zapovjed
svjetiljka, pouka je svjetlost, a opomena, dakle, pouke prema zapovjedima, svjetiljka zrači svjetlost, a opomene stege su put života, skrećete na put zapovjeda. Mudre izreke 19.16, ko se drži zapovjedi, čuva život svoj, a tko ne pazi na putove svoje, umire. Idemo dalje. Ako sam ja sjedinjenje sa mnom postavio ljudima kao najviši cilj, knjiga Bog i ljubav, znate već, u to gleda, seminar čin spasenja Isusa Krista, u to gleda, to je cijeli paket, i dva seminara Bog i ljubav. Ako sam ja sjedinjenje sa mnom, i recimo seminar u Mostaru, promocija knjige Bog i ljubav, kad smo je podijelili svim 460 knjižnica u Bosni, Hercegovini, dakle Republici Srpskoj, Hercegovini i Bosne, vjerojatno su tako podijeljeni, koliko sam razumio. I onda ta tri dana, znači konačni cilj i na koji način se postiže. Ako sam ja sjedinjenje sa mnom postavio ljudima kao najviši cilj, onda to mora biti moja volja i moje nastojanje. Slušaj, da pustim ljude da pronađu put. Dakle, ne može ti postaviti cilj, a onda ti ne omogući da postigneš cilj. A to je najprije da ga spoznaš i da ti se pokaže primjerom i da te se povede primjerom i da te se potakne, opomene da slijediš taj put. I moje nastojanje mora biti da pustim ljude da pronađu put koji ih vodi bliže cilju. Te stoga, slušaj, ja moram svakom čovjeku pružiti priliku da stekne znanje o uvjetima i mojoj volji. Ja njima moram dati priliku da budu upućeni u istinu. Dakle, razumite koje pravilo vodstva, mora biti čista istina. I što nije čista istina, djelovanje protusile da te skrene sa puta života. Pazi, ja njima moram dati priliku da budu upućeni u istinu, stoga uz njih postaviti učiteljske snage koje su sposobne širiti istinu u skladu s mojom voljom. I to je kako vodstvo, hvala ti Isuse, djeluje, ili to je pravilo vođenja, ja bih to tako rekao, to je pravilo vođenja, kroz pravilnu poduku, kroz primjer koji je najbliži Isusu za te ljude, jer Isusa ne vide. Mislim, ja sam primijetio da ljudi kao čitao evanđelje, ne vide oni Isusov život. Znaš, oni vide nešto što im paše, ali ne vide oni Isusov život. Kad je on rekao idite za mnom, to je mislio idite za mnom. Onda si izvadiš fino, zemljopisni prikaz Isusovog, idete za mnom i ideš za njime. Znaš, oni misli idete za mnom, živi svoj stari život i onda oprostio sam, znaš, kao to je i za mnom. Ne, to je dio idete za mnom. Znate, to je dio, prijatelj. To što si nekome oprostio, najedvi te jade, ostao si isti kakav si bio u svom prirodnom krivom životu, to nije idete za mnom. To što ti toleriraš religioznost u drugima i u sebi, to nije idete za mnom. Jel' tako? To što ne goriš i ne izgaraš od revnosti za njegov dom, to nije idete za mnom. To što ljudima koji nisu Božji ili nije im na pameti Božje, toleriraš i ulaziš u kompromisima, nije idete za mnom. Isus je Petra blagoslovio sa odstupio od mene Satana, je li tako? Točka, i evo sad djavel. Evo ga, protosila. Veliku snagu ima protosila, jako puno neizme. Zašto? Zašto ima veliku snagu protosila? Baš je ti zlo. Ne želiš se mijenjati, tu te uhvati vrag. Ljubiš ono njegovo, tu te drži. S druge strane, ja također ljude ne mogu spriječiti da zahvaljujući njihovoj slobodi volje odbace istinu i prisvoje neistinite ideje, radi čega ja nikad također nikad ne interveniram blokirajući. Kad je moje čisto učenje deformirano od strane oni koji vrše učiteljsku aktivnost, to bi bili lažni vođe i o tome sutra. Koji su lažni vođe, slijepi vođe? Pa oni koji nema pravo spoznaju, koji naučavaju lažni naut. Ko su slijepi sljedbenici, koji to ne vide, ne razumiju, nema moć prosudbe i onda ih slijede zbog autoriteta, navike, ugleda, ne znam već čega, odgoja.
kad je moje čisto učenje deformirano od strane onih koji vrše učiteljsku aktivnost, budući ja ne prisiljavam ljudsku volju. Pazi, ja jedino želim razjasniti, kaže Otac. Zato vam se objavljujem. Kome se treba obratiti kao duhovnom učitelju i kad je ljudima potreban duhovni učitelj? Zato nam se Otac objavljuje. Zato sam odlučio držati seminar, jer sam vidio da ljudima to u maglici stoji. A kaže, bez vodstva su izgubljene, jer ne vide puta. Točka. Cijelo čovječanstvo, to je prilično puno ljudi, cijelo čovječanstvo hoda u tami i nužno treba dovođenje svjetla. Svjetlo, međutim, može proizlaziti jedino iz vječnog svjetla. To bi bio sam Bog. Sjećate se? Početak danas uvodna riječ. Iz njega jedinoga proizlazi istina. On jedini izljeva duha istine. I ako tko ima istinu, od njega ima. Nema drugog izvora istine. Nijedan čovjek na zemlji ne može reći, ja imam istinu. Ne, ja sam primio istinu da bi je dijelio. Ja sam primio svjetlo da bi ga stavio na svjećan. Sva istina je u njemu, on je vječno svjetlo. U njemu nema tame, 1 Ivanova 1.5. Svjetlo, međutim, može proizlaziti jedino iz vječnog svjetla, a u ljudskom srcu je mračno, dok god ja u njemu još ne mogu upaliti svjetlo. Kad se u srcu upali svjetlo, evo opet ista misa, dok god u njemu nije vatra ljubavi koja zrači jasno svjetlo. Koja vatra? To su oni vrući. Znaš, nije vatra ako ispod pepela, nakon što pušeš 15 minuta, kad si došao drugo jutro u kamin, moliš Bogu da ima možda, da negdje mrvicu se možda nešto malo zacrveni, zažari. Ne, to nije vatra. To je samo što se nije ugasnuo žar u drvu koje ne gori. Svjetlost toga može doći jedino iznutra. Ovo je baš jako važno. Dakle, pričamo o kvalificiranim radnicima koji primaju istinu odozgo. Kako? Iznutra. Kako? Pa po duhu Božjem svetom ili duhu istine koji se spaja s tim čovjekom kad je posudu života očistio na taj način da se može uliti u njega duh istine. Kad je sazrio u ljubavi, kad je pripremljen, kad je predan, kad je podložan, kad živi u istinskom sljedbeništvu, onda svjetlost toga može doći jedino iznutra. Ono mora biti upaljeno kroz ljubav i onda je čovjek mudar i stoji u istine. Što znači mudar? To znači da živi ispravan način života, da drugima to može objasniti, potaknuti svojim primjerom da i oni tako žive. To je jedina mudrost. Ona nije od znanja, nego od života. I on stoji u istine. Posljedično se ispravno, istinito znanje nikad ne može naučiti. Možeš ga čuti izvan, ali ono postaje dio tebe i tva svojina jedino kad ti duh iznutra, probuđen kroz ljubav, u tvoje srce i nutrinu, zrači svjetlo, a to je mudrost. Posljedično se ispravno, istinito znanje nikad ne može naučiti, stoga biti izvana doneseno u čovjeka, nego u čovjeku jedino mora biti probuđena ljubav i tek onda on može ispravno njemu izvana preneseno znanje prepoznat kao istinu i prihvatit ga. I evo ga sad opet. Iz toga je služba vođa na zemlji ograničena jedino na to da ljude poduči ljubave. Čekaj. Je li sad oni trebaju podučavati prvo o križu? Ili prvo o njihovom zemaljskom zadatku? Ili prvo o ljubave? Prijatelju moj, kad si duhovno budan, znači što je prvo? Ovisi u kojoj fazi čovjek.
što njemu takvome treba, volimo te Isusa, što može primjeti, u što gleda, kako je nastrojen, koliko je prijemčiv, koliko ga je polomilo, što traži, koliko je obrazovan. I stoga je služba vođa na zemlji ograničena jedino na to da ljude poduči ljubavi, a to je zadatak onih koji u svijetu stoje kao duhovni vođe, koji imaju volju da ljude usmjere na put koji vodi k meni. Ukoliko se oni stave meni na raspolaganje za ovaj zadatak, ja ću ih blagoslovit i njihovim riječima dat snagu da to ne ostane bez učinka na ljude. Dakle, ovdje govori o poticanju ljudi na ljubav na njihovu razinu. Jer svaki je čovjek zbog prisutne božanske iskre sposoban na nešto ljubav. Svaki. Svaki. I ako ga se potiče da čini ljubav na svoj razini, njemu će to isprva dat blijedo svjetlo i bolje razumijevanje. Da bi mogao sagledat svoj život na tom boljem svjetlu i razumjeti nužnost života za kraljevstvo, da je duhovno biće, da ne živi samo za zemaljski život. Spoznaće svoj grijeh i razumjet će da u kraljevstvu ne može bez Isusa Krista. Stoga će morat čut poruku Evanđelja i predat život Isusu Kristu. Pa eto, imamo poveznicu između te tri važne stvari. No istina će također ljudima biti prenesena direktno odozgo. Ako se jedan voljni čovjek koji živi u ljubavi izjasni spremnim da primi istinu i prenese u svijet. Što to znači? Pa evo, imamo Bertu Duve. Prilično voljno, koja se izjasnila, tražila kraljevstvo, živjela na način da se u njoj mogla riječ Božja hvalati Isuse nastane, da je mogla odjeknuti, da je mogla čuti. I to bi bilo primanje istine direktno odozvo. Jedino njih se treba osloviti kao duhovne vođe koji su pozvani ljudima pokazati pravi put do mene, jer ovi su pozvani od mene osobno. Dakle, onaj koji drugima pokazuje put istine mora najprije u sebi tu istinu spoznat na način da je njegovo vlasništvo, dakle da nije razumska svojina nego da je dio njegove nutrine, a to može jedino ako mu način života to omogući, ako je zato kvalificiran načinom života. Dakle, on mora biti spojen sa Duhom Božjim da iznutra prima spoznaju i onda jedino tu spoznaju može prenijeti drugima na ispravan način, da oni izvan razumiju što im je začinit i da ih se potakne na način života koji će njih pripremiti da i oni iznutra prime istinu. I opet u konačnici svi moraju ili jesu biti vođeni od istine. Dovođenje čiste istine odozgo se događa na način da je to za bližnje neobjašnjiv proces, da stoga može biti prepoznata izvanredna sila. Dobro, sad opet govori o tome kad čovjek prima izraziti upliv i kad je posljedica toga objava. To je sad izrazito, dakle, kao što imamo u slučaju Berte Dude. No to nije jedini način kako je Duh Božji Sveti aktivan, kao što imamo primjer vidjeti u poslanicama, je li tako? Hvala ti Isuse, to može biti kraće, može biti duže, ali u svakom slučaju je princip isti. Unutarnji spoj omogućava direktni prijenos, to je istina primljena odozgo u čovjeku koji je zato spreman i kvalificiran i od tad nadalje postaje svjetlo svom okruženju gdje su ljudi u tami koji u sebi još nisu zapalili svjetlo jer im nutrina još nije pripremljena, nisu još predane, nisu još sazele, ne mogu još iznutra primiti to svjetlo istine. Dobro, točka. E sad, ono što crkveni vođe zastupaju i podučavaju mora stajati u potpunom skladu sa na zemlju odozgo dovedenim znanjem. To znači moraju biti
Njih, dakle, moraju biti njihove doktrine usklađene sa čistom istinom. To mora zapravo potjecat iz izvora i uvijek se mora riječ dovedena odozgo postaviti kao mjerilo ili kriterij kad se pojave odstupanja. Dakle, kad su odstupanja, ne mogu oba otkrovenja ili nauka biti istinita. I onda mi stavljamo kao kriterij ono što je objavljeno kroz čistu istinu. S time da mi greškom nekad čistu istinu smještamo samo objave čiste istine. Kažu mudrim izrekama 35. stih, svaka Božja riječ je čista istina. Dakle, nije čista istina samo u objavama. Jeste razumjeli? Čista istina je svaka Božja riječ, ali se to znanje mora podudarati. Ali se to znanje mora podudarati. Budući da dosta tog znanja koje se naučava u crkvama kao temeljne doktrine više nije čista istina, jer je to iskrivljeno znanje zbog elementa čovjek, zato on zahtjeva koji se sad objavljuje da se to znanje i ono što crkvene vođe naučavaju usporedi sa čistom istinom. O tome govori. Dakle, ajmo iz početka. Ne govori o Bibliji kao riječi Božoj, nego govori onome što crkvene vođe naučave. Time o tumačenjima Biblije i pazi, njihovom shvaćanju Biblije, jer to je što se zastupa kao istina. I ako je to istinito, kasnije kaže, on podržava. Ali značemo da li je istinito kad se usporedi sa čistom istinom. I on to govori zato što se vremenom, kao što smo i naučavali, zbog elementa čovjek, ta čista istina koja je bila zapisana, i hvala ti Isuse, koja je u početku bila ili izvorno čist nauk, ona se vremenom iskrivila. I sad ono što se naučava i predstavlja kao istina u crkvama, treba biti provjereno, jer jedan, ja bih rekao, dobar dio toga više nije čista istina. Sada ono što crkveni vođe naučavaju ili zastupaju mora stajat u potpunom skladu sa na zemlju odozgor dovedenim znanjem. To mora zapravo potjecat iz izvora i uvijek se mora riječ dovedena odozgo postavit kao mjerilo kad se pojave odstupanja. Odstupanja nisu u Bogu, nego vremenom su nastala zbog čovjeka koji je iskrivio riječ Božja. A svaka riječ Božja u Bogu ili svaka kad proizlazi iz Boga jest čista istina. Ali kad se to znanje ne slaže, onda se umiješao element čovjek i to zbog djelovanja protivnika i tu treba mudrost da bi se to razotkrilo i to se čini uspoređivanjem. Onda se i crkveno vodstvo treba priznat i kao takvo je i blagoslov od mene. Kad se crkveno vodstvo treba priznat? Kad naučavaju i zastupaju iz riječi Božje, starog i novog zavjeta, ono što je čista istina, što nije iskrivljeno. No, ja zahtijevam ovo podudaranje, inače ja moram odbaciti svako učenje koje odstupa od čistog, od mene prenesenog učenja. Ja ne mogu činiti ustupke tamo gdje se to tiče čiste istine. Zašto? Zato što jedino istina vodi nazad k njemu. Jedino istina ukazuje koji je ispravan način života. Jedino istina je svjetlo na našoj zemaljskoj stazi. I protivnik to zna i to želi spriječiti i to čini isto kroz ljude, kroz njihova kriva tumačenja i njihovo uvjerenje da zastupaju istinu i na taj način kao slijepi vođe, o tome sutra, zavode mnoge isto tako slijepe koji nemaju sposobnost poznaje. Mi smo već imali seminar na temu slijepi vođe slijepi, te smo objave već obradili, o kojima sutra, u Šibeniku.
Dakle, kao što ja međutim nikad ne odustajem da sebi sam pronalazim moje sluge, da ih podučavam i izgrađujem za učiteljsku aktivnost, budući je nužno potrebno ljudima dovesti istinu. Dakle, uzmite u obzir da on mora izgraditi učitelja, a izgrađuje ga tako da učitelj, budući učitelj, surađuje s njime u podložnosti, u poniznosti, u mijenjanju svoje duše, da se pripremi da bude posuda koju Duh Božji može iskoristiti za poslanje, dovođenje istine drugim ljudima. Problem nastaje kad ljudi misle da su istine, a nisu, a još veći kad oni uzimaju sebi pravo podučava druge koji nisu istine. Tu nastaje ozbiljan problem, o njemu sutra. Ja ću uvijek priznat crkvene vođe ako oni propovijedaju istinu. Kao što ja međutim neću šutke podnosit razdjeljivanje obmanjućeg učenja onima koji traže istinu. Što to znači? Pa lažne doktrine. Što onda on čini? Pa evo, zato čista istina, zato misli, zato borci za istinu. Prijatelju, nemojš ti meni reći da si u pravom vodstvu ako se ti ne zalažeš za istinu i to otvoreno zastupaš istinu i boriš se protiv neistine. Jer znaš ako si u pravom vodstvu da su ljudi u potrebi čuti istinu i da to ne mogu dok se istinit nauk ne probije tamo gdje su dotad bile lažne doktrine i da zato treba porušiti lažne doktrine. To je najveća ljubav prema ljudima što mi stalno i govorimo i dokazujemo kad je serija predavanja ili nastupa u seriji Borci za istinu. Ko što sad imamo, evo u Zagrebu smo imali sakramenti na svjetlu čiste istine. To je nemoguće. Da ćeš ti biti u istine, vidjeti neistinu, time razumjeti koju to štetu radi ljudima ili ih ne vodi k cilju i da ćeš šutiti. Pa to ne ide jedno s drugim. Jer ta istina je iz ljubave. I ta ljubav te ne može ostaviti ravnodušnim. Ti moraš donijeti istinu. Ili razumijete to? I onaj koji je u istini iznutra, on ne može šutiti, on ne može to gledati, on se bori za istinu. Ja poštujem slobodnu volju, no moja volja je također aktivna. Dakle, poštuje slobodnu volju ljudi, učitelja u crkvi, koji zbog nezrelosti, krive volje, obmanutosti zastupaju lažne doktrine. On poštuje, on ne može to zaustaviti. Ali ne stoji šutke sa strane, jer mu je stalo do ljudi i šalje poslanike da izbavi te ljude iz neistine. I oni se suprotstavljaju lažnom nauku, jer drugačije ne možeš izvesti ljude na put istine. Pazi, ja poštujem slobodnu volju, no moja je volja također aktivna i nastoji poravnat tamo gdje ljudska volja griješi. Ja radim protiv toga, suprotstavljajući čistu istinu zablude, postavljajući nositelje istine nasuprot onih koji odmiču u zablude i nju nastoje širiti. Dakle, pravi nositelj istine bora za istinu, prijatelj, i borac protiv neistine. Ne možeš biti borac za istinu ako nisi borac protiv neistine. Ne možeš imati ljubav prema ljudima na višoj razini, a da nisi u istini. A ne možeš imati ljubav na višoj razini prema ljudima koji su u tami, a ti u istini, a da se ne boriš protiv neistine. Ne možeš biti pravi vođa koji naučavaš lažnu doktrinu. Ja radim protiv toga, suprotstavljajući čistu istinu zablude, postavljajući nositelje istine nasuprot oni koji odmiču u zablude i nju nastoje širiti. A svaki pojedini čovjek se može slobodno odlučiti i unutarnji poriv za istinom njemu također osigurava dovođenje istine. To stalno govorimo, da osjećaj ljubavi prema istini otvara vrata srca da možeš primiti istinu.
Unutarnji poriv za istinom njemu također osigurava dovođenje istine. Nema greške. Čim kažeš trebam istina, odmah ćeš je dobiti stvarno. Dok ljeni, potpuno ravnodušni čovjek ostaje slijep u duhu unatoč crkvenim vođama, jer istina želi biti tražena kako bi se pustila pronaći. Ili Bog istine, El Emet, želi biti tražen kako bi se objavio. Amen. Amen. Za danas nastavljamo večeras. Hvala ti Isuse, predivan si.